ćemo nastaviti ljubav prema glazbi. Kako ju pobuditi kod mladih kad je u pitanju klasična glazba, konkretno opera? Hrvatska glazbena mladež ima odličnu ideju. S jedne strane Hrvatsko narodno kazalište sa svojim sjajnim orkestrom i solistima, pa onda se dodaje recimo prstohvat nekih anegdota o samim operama i skladateljima, ali sve to uz nekakav dobar osjećaj zapravo za mladu publiku. Nastade tako opera u Lisinskom. Poziv kojem nije odolio niti naš novinar Noa Maričić. Znači, ovo je drugi put za mene da nastupam u ime Hrvatskog narodnog kazališta za mlade Hrvatske. Naravno da je to lijepa prilika da mladima pokažemo šta radimo i na koji način prezentiramo ne samo Hrvatsku, nego i klasičnu glazbu. Čast mi je nastupati sa mladim pjevačima. Tako ove godine nastupaju gospođica ili gospođa Ivana Srbljan i gospođica Bilić. Lijepo je nastupati sa mladim ljudima i dati im neku kuražu u daljnjem radu. Mislim da je to njima potrebno, a i lijepo je da mladi ipak nauče nešto o operi. Danas, 5. veljače, samo nekoliko dana prije velikog blagdana koji slavimo u slavu ljubavi, Valentinova 14. veljače. Prema bi bilo puno bolje kada bi se voljeli svaki dan, a ne samo jedan dan u godini. Bio bi to puno bolji svijet u kojem bi živjeli. Meni kao velikom opernom zaljubljeniku koji se imao sreću roditi u operi na neki način, jer moja mama je operna pjevačica i pouči Vladimir Ružjak, Nada Ružjak, ovo jako puno znači. Jer ja cijeli svoj život, još kad sam ja bio ovako mali, kao što su ova djeca za koje smo radili ovaj program danas, nikad mi nije bilo jasno kako moji prijatelji iz razreda, iz ulice ne vole operu. Ja sam bio lud od početka za tome. Ja sam maltretirao i tada kao klinac svoje prijatelje da u pauzama između nogometa i razgovora o curama, da razgovarao malo o operu i pokušavam im približiti taj svijet opere. To radim cijeli život i sada mi je doista ovo veliko zadovoljstvo kad se skupi u dvorani Lisinski ovakav broj, zahvaljujući Hrvatskoj glazbenoj mladeži, pa i operi Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu i svojim solistima, kad se skupi ovakav broj mladih ljudi, djece koji doista, to se vidjelo, uživaju dok sve to slušaju. Izvrsni pjevači. Ja se samo trudim između tih glazbenih brojeva dati im nekakve zanimljive crtice, neke pričice iz svijeta opere koje će ih onda zainteresirati da se bolje zahvate kao na mamac za ono što slijedi na pozornici. Samo se nadam da poslije ovoga koncerta doista nijedno od ove djece neće izaći van sa nekakvim razmišljanjem o operi kao nekakvoj dosadnoj zastarjeloj umjetnosti, kao umjetnosti koja doista živi i koja može jako puno dati svakome od nas. Odličan uvod u priču o tome kako Hrvatska glazbena mladež zapravo ima cijeli niz akcija kojima potiče mlade da se bolje sažive sa kulturom i umjetnošću. A ko će o tome bolje pričati nego najmlađi među mladima, predsjednik Hrvatske glazbene mladeži, maestro Tonči Bilić. Hvala ti lijepa, Tonči, što si došao danas kod nas doma. To su neke zapravo projekti koji nisu dobrodošli samo mladima, već i starijima. Nekako mi se čini da zapravo se zanemaruje taj neki segment našega educiranja. Pa ja mislim da su dobro došli svima koji vole glazbu, a mislim da tih ima dosta.
Međutim, danas čovjek u nekakvom užurbanosti ne stigne malo razmisliti o sebi. I glazba je svugdje oko nas, ali na jedan loš način, ja bih rekao, i da glazba zahtjeva svoje vrijeme. Glazba ima svoj svijet, ima svoju priču i nekako i djecu, a i odrasle treba uvući u to. Nije više ono neko starinsko vrijeme da se znalo po nekom običaju navečer se ide na koncert, nego treba privući publiku na svaki način, a mladi su tu neka buduća publika, ali to je i način našeg života, ja bih rekao, europskog života, koji je ipak malo drugačiji nego ostali dio svijeta. Sad kad si spomenuo europski, Hrvatska glazbena mladež je član Jeunesse Musicale Internationale. Je. Od kad to i što to zapravo konkretno znači za vas i što znači za Hrvatsku u krajnjoj liniji? Pa, taj cijeli pokret glazbenih mladeži nastao odmah zapravo za vrijeme Drugog svjetskog rata i nakon njega kao jedna priča da se zapravo podjele, mržnje i sve to prevlada pomoću glazbe. I to je nastalo od 1945. u Brislu je osnovano, a glazbena mladež je nekoliko godina nakon toga i u tadašnjoj Jugoslaviji, onda i u Hrvatskoj. Dakle, Hrvatska glazbena mladež je bila dosta jaka posredstvom tadašnjeg velikog zaljubljenika u glazbu Ive Vuljevića, koji je bio i prvi predsjednik glazbene mladeži, ali i prvi direktor Duran Lisinski, osnivač zagrebačkih solista i tako dalje. Dakle, to je bilo jedno vrijeme kad se pokušalo strahote Drugog svjetskog rata zapravo prebaciti u nešto humano, u nešto lijepo, u glazbu. Hrvatska glazbena mladež često se veže uz Grožnjan i sva ta zbivanja u Grožnjanju svima koji su išli u neke glazbene škole, to je bilo onako, ako odem u Grožnjan na neku radionicu, to je nešto super. Dakle, Međunarodni kulturni centar, koliko dugo traje kada se tamo nešto važno događa? Pa, Međunarodni kulturni centar Hrvatske glazbene mladeži u Grožnjanu, dakle punim nazivom, ove godine slavi svoj 50. rođendan. Dakle, 69. je krenuo i ove godine ćemo već 50 godina, dakle tamo se organiziraju radionice, seminari, kursevi i to ne samo od glazbeni. Dakle, to je kulturni centar, mi imamo i povezivanje sa likovnom umjetnošću, Grožnjan je poznati kao grad likovnih umjetnika. Mi imamo fantastičnu radionicu arhitekture, školu arhitekture. Imamo odličan jazz festival koji je u kombinaciji sa ljetnom jazz školom, gdje doista izvanredni glazbenici predaju, neki iz New Yorka, recimo znači Louis Bonilla, koji je i trombonist i dirigent. Evo sad se upravo neposredno je bio na turneji sa Philom Collinsom, Jack Riley, naše snage Elvis Stanić, Joe Kaplovic, Lela Kaplovic. Dakle, jedno onako druženje koje je pokrenuo pred 20 godina Boško Petrović i dakle i festival i tu ljetnu jazz školu. Osim toga imamo i ovaj cijeli klasični dio, da tako kažem, sve gudačke instrumente. Ove godine idemo i u dosta puhačkih instrumenata, tako da zbilja u Grožnjanu od sredine 6. mjeseca pa negdje do kraja 9. mjeseca je vrlo živo i zabavno. Divota. Još ima cijeli niz tih programa koje radite, recimo Glazba u mom kvartu. Što je to? Glazba u mom kvartu je jedan projekt u suradnji sa gradom Zagrebom gdje smo pokušali zapravo glazbenike poslati u centre za kulturu i u neke škole. Mislim da je 17 lokacija točno u gradu, u Zagrebu i prigradu, gdje male skupine glazbenika, recimo kvarteti ili trija ili čak i pojedinačni glazbenici dođu i ispričaju nešto djeci, nešto pokažu instrumente, djeca mogu taj instrument i dodirnuti, pitati, razgovarati i to je jedan ovako neposredni rad sa djecom i na neki način upoznavanje sa materijom. A onda i mogućnost naravno da ih se pozove da dođu na ove naše velike programe, jer ova opera u Lisinskom nije jedini veliki program. Imamo ove godine 5 velikih programa sa najvažnijim glazbenim institucijama. Dakle, počeli smo sa Simfonijskim orkestrom Hrvatske radiotelevizije, imali smo slike sa izložbe od Musorskog i Alanom Bjelinskim kao dirigentom. Zatim je bio ova opera u Lisinskom. Sljedeći veliki projekt je Tjedan glazbe i radosti sa Zagrebačkom filharmonijom. Imamo od Stravinskog Žar pticu. Tu ćemo kao pak prezentera imati jednog plesača, to je Dinko Bogdanić. I imat ćemo suradnju sa školom za suvremeni ples. Oni će isto biti dio toga. I na koncu sa muzičkim bijenalom. Ove godine je bijenale, pa smatramo da je i suvremena glazba prilika da na jedan drugi način djeca dožive glazbu i sa muzičkom akademijom. Koliko je teško zapravo danas djeci kojima su uši pune drugčije vrste glazbe pristupiti sa idejom da slušaju klasiku i što je ono zapravo što dijete iz vašeg iskustva možda najlakše
prihvati? Ima li ono neki Mozart lakši ulaz od, ne znam, da sad ne lupam, Cage-a recimo? Pa, koji put ima, koji put nema. Jer, mislim, glazba je neposredna stvar. Muzika je neposredna stvar. I mislim da je najvažnije djecu uvući u živu situaciju. Jer kad vi gledate u mediju nešto preko ekrana, i to zahtijeva jedno određeno poznavanje, to je jedna konvencija. Ali vi kad ste u sredini glazbe, recimo na ovim koncertima, ili kad djeca mogu dodirnuti instrument, vidjeti šta je to im postaje zanimljivo. I onda bilo koja vrsta glazbe im je zanimljiva. Mislim, nepotrebno je reći da je glazba ima toliko svojih kvaliteta od razvoja kombinatorike, od kreativnosti, od raznih vještina, motoričkih vještina. Tako da mislim da je glazba važan dio obrazovanja i šteta je zapravo da se ovoj cijeloj sada priči o reformi obrazovanja ne posvećuje dovoljno pažnje kreativnim predmetima kao što su glazbeni, likovni i slične stvari. STEM područje je naravno jako važno, ali recimo, samo za informaciju, mislim da je prošle godine glazbena industrija u Europi bila najbrže rastuća industrija u Europi. Dakle, ne brodogradnja, nego upravo kreativne industrije. U krajnjoj liniji mora biti nekakva ravnoteža između ovih teških tema i ovih koje oplemenjuju dušu. Spominjao si jazz radionice. Imamo jednu krasnu mladu glazbenicu kod nas u studiju koja će nam izvesti Sophisticated Lady Duke Ellingtona. Ana Kovačić. Bravo, malo nas je, ali ćemo ti zapljeskati svakako, pridruži nam se Ana ovdje. Sad bi ja, ko što je Tonči rekao da djeca diraju instrument, dođe meni dodirnuti. Ovo je saksofon, ali neki neobični, jel da? To je saksofon, ali bariton saksofon. Kakvih sve saksofona ima, sad kad već? Pa najosnovniji su kao to su sopran, alt, tenor i bariton, kao neki osnovni, a ima ih i drugih, ali su ovi neki najpoznatiji. Ovo je, dakle, jedan od tih 4 najdublji zapravo. Kao 4 ljudska glasa. Aha, da. To sam ti još hvala. Ti si studentica 5. godine akademije, znaš li pristupiti svim saksofonima? Da, to nam je jedan od zadataka da baratamo svim instrumentima. A koji je tebi najdraži? Ovaj? Pa evo, ove godine sam otkrila bariton i nekako se zaljubila u te dubine, tako da trenutno preferiram bariton. Veliki skoro kao i ti. Pa je. Dobro. Zapravo je, svi će reći da je nekakav ženski puhački instrument flauta. Relativno rijetko se vide žene sa saksofonima. Kako si ti odlučila da ćeš svirati saksofon? Pa tako da sam bila na jednom koncertu gdje je jedan mladi saksofonist, Alex Hahn, svirao i saksofon, i flautu, i klarinet. I onda bi samo sinulo zašto ne bi i ja tako isprobala više instrumenata, jer sam do tad svirala samo klavir. I tako, krenula sam u saksofon i zaljubila se i ostala na tome. Sjajno. Razgovarali smo i spominjali smo Grožnjani. Ti si bila tamo na nekim radionicama. Kakve su tvoje iskustva? Pa moja iskustva su stvarno jako dobra. Nisam sudjelovala kao aktivno, ali sam bila tamo za vrijeme te radionice za gudače i stvarno mogu reći da je atmosfera predivna i taj grad je stvarno divan i daje tom nekom čaru još dodatno. I jako lijepa organizacija,
puno mladih sa svih strana svijeta. Jako inspirativno i lijepo iskustvo za sve glazbenike. Saksofon se često povezuje uz džez, povezuje se i uz popularnu glazbu, ima je kod različitih izvođača. Ti već neko vrijeme surađuješ s Darkom Rundekom. Tako je. Kako je počela suradnja, što novo radite? Pa evo, to je neki novi skok za mene jer sam do sad bila dosta u klasici, ali sa tim korakom sam stvarno zakoračala neke nove vode glazbe i otvaraju mi se neke nove ideje i stvarno sam jako sretna s time. Kako profesori na to gledaju? Je li ono, nemoj mi previše veslat po roku i to? Pa to dosta je stvar u tome da klasični pristup je jedan način, a sve ostalo je više kao ono što se ne smije u klasici se radi u svim tim drugim vodama i onda profesori znaju malo prigovarat kao jučer si svirala nešto što nije klasika. Iskvarit će ti tehniku, vidimo i čuje se. Stvarno čuje li se to sljedeći dan da si ti malo negdje zalutala u neke dane? Dobro, dakle, prije ispita nećeš snimat nove singlove s Darkom Rundekom, nek ćeš biti ozbiljna. Sad kad je akademija pri kraju. Tonči, aktivno naravno pratite postignuća i uspjehe svih mladih u Hrvatskoj glazbenoj mladeži i po utemeljitelju, odnosno prvome predsjedniku, postoji i nagrada koja se dodjeljuje. To je pretprošle sad već godine je bilo 30 obljetnica nagrade Ivo Vuljavić za najboljeg mladog glazbenika u Hrvatskoj. Prošle godine, dakle pred 2 mjeseca nepuno, smo dodijelili 31. nagradu sa novim mjestom. Dakle, bili smo u Dvorani Lisinski, sad smo prešli u Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti, koja također želi zapravo otvoriti vrata i mladima. Našli smo tu jednu dobru kombinaciju. 31 nagrađeni govori, kad se pogledaju imena, vidi se da su to sve danas zapravo okosnica glazbenog života, od, ne znam, Radovana Vlatkovića koji je bio prvi dobitnik, do Monike Leskovar, ili evo sad recentnije možda Ivana Krpana, Aljoša Jurinića. Prošle godine je dobio Franjo Bilić na čembalu, dakle na jednom instrumentu za koji do sad nismo dodijelili nagradu. To nam je trajna briga, dakle s jedne strane smo okrenuti mladoj publici i mladima generalno, s druge strane smo okrenuti mladim izvođačima i pogotovo izvrsnim mladim izvođačima, to nam je jako stalo jer smatramo da treba poticati izvrsnost jer to je najbolji način da se stvari razvijaju. Je li konkurencija velika? Očito prepoznajete kvalitetu jer to sve postaju i svjetski prepoznata imena. Je li, dakle, teško isplivati kao najbolji? Konkurencija je enormna, ogromna. Možda do pred pad Berlinskog zida mislim da je tržište generalno u glazbi bilo možda 20 puta manje. Danas kad su pale barijere, to je strahovit je broj glazbenika, broj natjecanja je porasao. Mislim da je bilo 20-ak pijanističkih natjecanja, da ih sad ima 400 u 20 godina. Hoću reći, jako je teško svrnuti pozornost na sebe, međutim nije poanta glazbe samo spektakularni pristup. Glazba je i način života. Ja mislim da glazbu treba svirati, da je to kao jedna duhovna vježba, da tako kažem. Biti s njom, provoditi vrijeme s njom i ako se s glazbom provodi vrijeme, glazba to svakom čovjeku i vrati. Ana, i ti si dobitnica raznih nagrada do sada bila u svojem glazbenom životu. Pohvali se malo. Pa to su više ovako neka klasična natjecanja. Državna, na primjer, HDGPP, Davorin Jenko, sudjelovala sam na Papandopolu. Reče ona skromno. To je manje bitna stvar. Dakle, nagrade su manje bitne od čega? Što ti je zapravo najbitnije u glazbi? Neka radost muziciranja ili što? U glazbi treba samo uživati, pa makar bilo najlošije na svijetu, ali ako čovjek sretan s tim, to je to. Znači, krivi ton nije najstrašnija stvar na svijetu. Krivi ton je čak nekad bolje nego točan ton. Dobro, ode ti u džez i u rock. Ja tebe tamo krivi tonovi uvijek dobro došli. Tonči, ako je ovaj naš razgovor sada recimo inspirirao nekoga ko do sada nije imao previše kontakta s glazbom i misli da je pravi način da to napravi preko Hrvatske glazbene mladeži, kako vam se može Pa mi imamo našu web stranicu hgm.hr i tu obavještavamo za sve programe, ali naravno u Dvorani Lisinski u gradu Zagrebu imamo jako puno programa. Imamo po centrima za kulturu. Treba
pratiti medije. Evo, i vas pozivam da nas pratite i dalje. Moram reći da ovo zadnje vrijeme zbilja imamo i dobru recepciju u javnosti. Mislim, to je važno za svih. Tako da, kogod želi, može našu web stranicu pogledati i informirati se o sljedećim događajima. Glazba bi trebala biti sastavni dio naših života, jer kao što je Tonči rekao, oplemenjuje nas i čini nam zapravo svakodnevicu ljepšom i boljom. Ana, želim ti naravno puno glazbenih uspjeha, puno nastupa, makar i tih krivih tonova koje si spominjala da te raduju. Sigurna sam da ćemo još puno puta uživati u tvojim glazbenim izvedbama.